Imam najveću ekskluzivu, ali znajte, to je velika tajna. Povjerljivo, tajna informacija. Otkrila sam tko je Bubamara? Ne, ali je jednako pikantna. Marinette je... Stani, Ayla, stvarno misliš da je to dobra ideja? Ne mislim da je, znam da je. Ali zapamtite, ne smijete ni pisnuti. Razumijete? Dakle, Marinette je izgubila glavu za nekim. Da, za Adrianom. Ali kako si znala? Prilično je očito. I misliš li, mislim, da i Adrian zna? Sumnjam, dečki nikada ne skužete stvari. Bacimo se na posao. Vaša misija, ako je prihvatite, je organizirati nevjerojatno romantičan spoj Marinette i Adriana. To je tako slatko. Super! Nego što? Znamo da uvijek možemo računati na tebe, a možeš i ti na nas. Hvala vam, cure. Izvoli, Marinette. Ayla i ja smo smislile plan. Zove se Operacija Tajni vrt. Oprosti, ali zašto nam treba plan? Mislim, zar ga ne može Marinette naprosto pozvati na spoj? Stvarno, Milena? Ovdje je ipak riječ o Marinette. Sad, svaka će dobiti tajno ime bazirano na cvijetu. Alex će biti ljubičica, Milena će biti suncokret, Julija ti ćeš biti ruža i Rose će biti tulipan. Zašto ja nisam ruža? Jer je to značenje tvog imena. Neće biti tajno ime ako te zovemo Ružo. Ovog popodneva Ljutić ima snimanje kraj fontana na Trokaderu. Adrian. Njegov tjelohranitelj, to jest dadilja, će ga čekati u autu s druge strane šetališta u kočiji. Odmah nakon snimanja bi Ljutića trebao odvesti kući, ali to se neće dogoditi. Tu sad vi dolazite na red. Prvi korak. Ruža će uzeti lažni znak za zabranjeno parkiranje. Ko je ono, Ruža? Ja, naravno. Ne, ruža je Julija, ti si tulipan. Ljubičica, suncokret, ruža, tulipan. Znači, prvi korak. Ružo, odnijećeš lažan znak do dadiljine kočije. Drugi korak, suncokretu pronaći ćeš policajca i reći mu: Bravo, gospodine policajče. Pogledajte, onaj auto je nepropisno parkiran. To isto je tako. Primijenit ću zakon istog trena. Hvala ti, mlada damo. Treći korak, dadilja eliminirana. Četvrti korak, tigrasti Ljiljan će nas obavijestiti čim Ljutić završi sa snimanjem. Tigrasti Ljiljan. Ali, umjesto da se sastane s dadiljom, Adrian će zateći Lotos. To je Marinette! Kad Ljutić vidi da je kočija otišla, poslaće poruku dadilji, zar ne? Nemoguće. Ljutić uvijek ostavlja osobne stvari u autu kad ima snimanje. Čak i mobitel. Pravi profesionalac. Ona zna sve o Adrianu. Jezivo, zar ne? To je tako romantično. I onda? Hej, Marinette. Otkud ti ovdje? Kakva nevjerojatna, luda slučajnost. I tu tulipan stupa u akciju. Daćeš signal vozaču rikše da parkira na dadiljinom mjestu. Onda samo trebam reći Adrianu. Pravo si, obično tako bude. Ali ovog puta sam doista spremna. Imam sve vas u sebe. Uspjeću, obećavam. Bićeš sjajna. Reći ću mu: pošto tvoj auto nije ovdje, mogli bismo zajedno kući. Hej, vidi, kako slučajnost. Evo rikša baš ovdje. Odlična ideja, Marinette. Oduvijek sam sanjao da se zajedno vozimo rikšom. Uživat ćemo u romantičnoj vožnji obalom Sijene i preko mosta Pont de Art, gdje ćemo slučajno napasati na Andreja koji radi sladoled za zaljubljene. Onda ćeš, ljubičice, ti proći i postati na slaticama ruže. Biće savršeno. To je tako predivno. Ima li pitanja? Koji cvijet sam ono ja? Ti si ruža, točno, zar ne? To. Operacija Tajni vrt. Yeah!